Dakle, iz ovog kratkog opisa i prikaza eksperimenta možemo reći da je eksperiment precizno određeni postupak pomoću kojeg istraživač manipulira jednim ili više faktora za koje pretpostavlja da utječu na ponašanje koje istražujemo, držeći sve druge faktore konstantnima. Na koji način je Bandura to napravio? Možete vidjeti na ovom schematskom prikazu. Znači, odabrao je određeni broj djevojčica i dječaka vrtićke dobi i po slučaju ih rasporedio u jednu od 3 moguće situacije. Ovo po slučaju je izuzetno važno za eksperiment. Što to znači? Slučajni se odabir odnosi na situaciju kada istraživači po slučaju dodjeljuju sudionike eksperimentalnoj i kontrolnoj skupini. Ovaj postupak smanjuje vjerojatnost da se rezultati eksperimenta eventualno mogu prepisati već postojećim individualnim razlikama među sudionicima, na primjer ako se sudionici razlikuju prema zdravstvenom statusu, inteligenciji, društveno-ekonomskom statusu i sl.